I pozdrav svima ljudi, dobrodošli još jedan review. Danas ćemo otvarati paket sa GearBesta. Evo kao što možete vidjeti, ovaj put je u nekom papirnom paketiću. Znači nije onaj kao najlon neki, ali opet unutra ima one vazdušne jastučiće. Evo, ajde sada ćemo mi ovo otvoriti. Tako. E, to je to. Evo vidite onaj papir. I ovdje se nalazi svjetlo za biciklo. Znači, ovo je prednje svjetlo za biciklo na punjenje. Znači, može se napuniti kada se isprazni. Evo možete i vidjeti. Evo pročitajte ako hoćete šta piše. Znači ovdje se dobije i ova USB kabel. Vidite kako svjetlo izgleda. Evo sada ćemo mi to otvoriti. Ovaj proizvod možete naručiti kod mene, znači možemo se dogovoriti da vam pošaljem. E, samo da ja ovo otvorim, pošto je dobro zapakovano. E tako, evo ovdje se dobije guma, znači onaj, ono zašto će se zakačiti na biciklo, USB kabel i evo sada ćemo uzeti i samo svjetlo. Evo možete vidjeti kako izgleda, ovdje se puni, vodootporno je i ajde vidimo. Evo vidite kako svijetli, bijela je boja, samo ovdje na kameri je plava. Aha, ovdje imamo i slabije malo. Ovo je da blica i to je to. Evo, znači ovo je malo jače svjetlo, ovo je malo slabije. I ovako ovo što blica. Eto ljudi, to bilo to. Znači rekao sam, možete naručiti sve proizvode ove što postavljam review kod mene. Samo mi se javite poslovno da kažem. I eto. To bi bilo to ljudi, hvala vam na gledanju, mi se vidimo u sljedećoj epizodi, a do tada pozdrav!